Miću, kaj ti misliš biti za 15 godina? A ne znam. Kako su ti ocjene? Ne baš odlično. Tiho, vidiš kako je. Kako ćemo dalje? Mene je strah. Polje je sigurno minirano. Pošto sam ja pukovnik, moram ići prvi. Ako ne da Bože poginem, neka me pamte kao pukovnik Dražan. Naprijed, naprijed, nema druge! Jaž da juz! I ja mislim. Upiši predaju ovog grada gdje se već nalazimo. Хорошо, хорошо! To! To, Kićo!